je rijeka Wisła. Warszawa. Nalazim se na mostu Poniatowsko. Danas je petak. 18.1.2019. Rijeka Wisła teče gore. Znači, ovaj željeznički most, malo prije se vidio vlak kako prolazi, je nizvodno u odnosu na ovaj. Evo još jedan vlak preko Ženjskog mosta. Ovdje se inače odvija raznoliki intenzivni promet. Ne samo cestovni i željeznički, nego i brodski. U kadru je Narodni stadion Varšava. Nacionalni stadion. Nalazim se u Varšavi. Lijeva obala rijeke Wisła. Snimam manevar riječnog broda. Piše Retman 7. Da vidimo kako će Retman 7, koji inače tegljač, se izgleda okrenuti. Kao da namjerava plovin izvodno. Kao da će ovu teglenicu gurat nizvodno. Da vidimo. Sve ukazuje da je manevar takav. Uglavnom, ova manovra je izvedena dobro. I sad tegljač Retman 7 nizvodno gura ovu teglenicu.
preko onog Ženičkog mosta svako malo prođe neki vlak. Intenzivan je ženički promet ovdje. E sad, ja ću uz, zapravo niz, lijevu obalu rijeke Visla kodat. Redman 7 gura Deglenicu neizvodno rijekom Visua. Tamo dalje od broda na desnoj obali ove rijeke nalazi se Praga. A stare mjesece Varšava, eno u daljini u kadru, vidi se po tornjevima. Nije to tako daleko, baš lijepi džir. Do prije 20 minuta bilo je snježnih vahulica, sad je jedan put krenulo sunce nekako. Samo putajući restoran. Ovo je očigledno rad. Ovo je rad. Vidim ljudi u ruku. Vidim tamo neki ljudi. Sad je zatvoren. Hvala mu radno vrijeme kasnije. Ali ljudi unutra vidim. Sam ja ovo snimao, onaj naš tegljač je već tamo doplovio ispod onog mosta i prolazi upravo sada između dva središnja stuba.
sam na lijevoj obali rijeke Visua, a tamo preko mosta je dio Varšava koji se zove Praga. Preko ovog mosta voze i tramvaj. Pomaknut od rijeke Visua i gore popet se do starog grada Varšava.